bih, kao što i samo pitanje kaže, partnerski odnos u kojem jedna i druga strana u biti razgovaraju, iznose svoja mišljenja, očekivanja, raspravljaju o nekim zajedničkim temama, smjeru poslovanja, budućem i gdje smo trenutno i u biti na temelju nekih činjenica gdje se donose neke zajedničke odluke koje se temelje na tim brojkama i podacima. Pa već sam i kroz panel spomenula u biti koji su bili izazovi prije nego što smo se odlučili za Coursier kao alat za planiranje. Dakle, to je bila stvarno dugi i iscrpan proces, bih rekla, pripreme koji smo imali u planiranju. Zatim, dosta je bilo zahtjevno i obrada, dosta je bila zahtjevna i obrada tih podataka nakon što bi svi planeri završili sa svojim dijelom posla, a isto tako neke promjene koje su uslijedile nakon, recimo tako, finalne verzije. Dosta je bilo teško i vremenski u biti nije bilo moguće u vrlo kratkom roku te sve podatke i tu cijelu analitiku izmijeniti prema željenom smjeru i sa željenim promjenama. Prvo što mi pada na pamet su neki scenariji i predikcije, gdje će se sigurno moći koristiti neki parametri iz povijesti, ali isto tako uz unos nekih parametara budućih do kojih smo došli kroz analize, u biti da nam alati neki pomognu u tome da smo brži i u tim budućim procjenama.